Iz katekizma Katoličke crkve broj 467. Monofiziti su tvrdili da je ljudska narav kao takva prestala postojati u Kristu, jer ju je preuzela božanska osoba Sina Božijega. Kao reakcija na nestorijanizam i pretjerano naglašavanje Isusova čovještva, nastala je i treća, vrlo utjecajna hereza onoga vremena, a to je monofizitizam. To je učenje egipatskog monaha Eutiha, koji je živio u 4. i 5. stoljeću, a sam naziv dolazi od grčke riječi mono, što znači jedan, i physis, narav. Ta hereza naglašava da je u Kristu samo jedna narav, i to božanska. Dakle, Eutih je nijekao Kristu ljudsku narav, što je dosljedno značilo da on nije bio u svemu nama jednak, izuzev grijeha. I monofizitizam je izazvao mnoge rasprave i prijepore u prvoj crkvi, tako da su desetljećima trajale borbe između onih koji su ga branili i onih koji su ga osporavali. Konačno je osuđen na Kalcedonskom saboru 451. godine, kada je crkva još jednom ponovila da se u Kristu nalaze dvije naravi, ljudska i božanska, te definirala da su one međusobno nepomiješane i neodjeljene. Nasuprot toj herezi, 4. ekumenski koncil u Kalcedonu 451. godine ispovjedio je: slijedeći dakle svete oce, svi složno naučavamo da se ispovjeda jedan te isti Sin, naš Gospodin Isus Krist. Isti je savršen u boštvu, isti je savršen u čovještvu. Pravi Bog i pravi čovjek, s razumskom dušom i tijelom. Isti je istobitan s ocem po boštvu i isti je istobitan s nama po čovještvu. U svemu nama sličan, osim u grijehu. Isti je od vijeka rođen od oca po boštvu, a u posljednje dane radi nas i radi našega spasenja rođen od Marije Djevice Bogorodice po čovještvu. Jednog te istog Krista, Sina jedinorođenog Gospodina, moramo priznati u dvije naravi –